Ko? Ja sam matko i ja je samostalna roda. Čovječe, čovječe, čovječe. Pazi da ne ideš malo sa tijezom. Da ni za čim ne želiš, kad se za njim obrugom budeš rastera tijeza. Umjesto u pravu. Neđi, samo tijezom. Život nije udaz, sreća nije cilj, već putovanje u kojima treba uživati u svakom boru, svakom trenutku, svakom utakmici. Ne sanja svoj život, nego živi svoje snove. I na svom putu, prije svega, ostane čovjek.